Ja sam Anđa Jakovljević i želim vam blagoslovljeno i nadahnjuće vrijeme bivanja u Božjoj riječi. Neka nam u tome pomogne današnji razgovor s Patrom Nikom Bilićem o zakonu svetosti u Levitskom zakoniku 19. i 20. poglavlje. Od srca zahvaljujem na pozivu. Pozdravljam sve vas, dragi naši slušatelji, u domovini i širom cijeloga svijeta. Veselim se da možemo ponovno zaviriti u Božju riječ i to baš u ovu posebnu temu svetosti. Pater, odakle i zašto ime zakon svetosti i gdje se svetost očituje? Danas želimo dakle uzeti u ruke ponovno sveto pismo, onaj prvi dio koji zovemo stari zavjet i u njemu se zadržavamo kao što ste i rekli na devetnaest i dvadeset poglavlju u levitskom zakoniku mi znamo da na primjer odmah nakon deset zapovijedi postoji takozvani zakon o oltaru propisuje se kakav će biti žrtvenik postoji u ponovljenom zakonu zakon o kralju pa je tako iz običaja ovaj tekst nazvan zakon svetosti ili zakon o svetosti iz vrlo jednostavnog razloga što se ovdje i na početku i u sredini i na kraju toga teksta, kao svojevrsne tri točke koje drže cijeli tekst, ponavlja Boži poziv Budite sveti. I to je istaknuto i to je zapravo jedinstveno, samo se na tom mjestu nalazi. A mi bismo iz toga naziva odmah očekivali da će to biti poziv na iskazivanje štovanja Bogu, kao što je u Levitskom zakoniku prvih sedam poglavlja posvećeno bogoslužju, međutim to u ova dva poglavlja uopće nije slučaj, nego se ovdje pretežito radi o našem međusobnom odnosu među ljudima o ljubavi prema bližnjemu. Pa taj zakon o svetosti nas nekako odmah vodi do onoga što iz Novog zavjeta poznajemo, Isusova izravna zapovjed koja je nova, ljubite jedni druge, odnosno kasnije žestoko sročena misa o ko kaže da ljubi Boga, a mrzi brata svoga, lažac je. Dakle, već ovaj zakon nas vodi na to da se svetost prema svetom pismu najviše očituje, najviše se vidi u ljubavi prema bližnjemu. Po čemu je taj tekst opće poznat, a po čemu je poseban? Imamo pred sobom dva poglavlja, od kojega je ono prvo doista sveopće poznato, jer se u njemu nalazi čuvena zapovjed, ljubi bližnjega kao samoga sebe, koja će u evanđeljima imati evo vrhunsko mjesto odmah uz zapovjed ljubavi prema Bogu. Osim toga, što je puno manje poznato, ali potom je ovaj tekst poseban, evo desetak redaka kasnije, mi imamo isti takav zahtjev ljubi kao samoga sebe, ali ove puta se to upućuje na stranca, ljubi stranca kao sebe samoga, što nam je na neki način korak do Isusove zapovjedi ljubavi prema neprijatelju, a posebno je vrijedno što se ovdje ne nudi samo zapovjed, nego i obrazloženje. Ljubi stranca jer si sam bio stranac, bio si u Egiptu pa znaš što je to. To bi bile te možda dvije stvari po kojima je taj tekst evo, i poznat i izdvojen, a kad gledamo čisto jezično, onda nam je ovaj tekst vrlo zanimljiv jer se omiljeni pojam sloboda koji je u biblijskom jeziku jedva prisutan ovdje može naći. Čini mi se čak da je i jedino mjesto upravo u ovome tekstu i također manje važno, ali za jezik Biblije važno. Ovdje se pojavljuje izraz zloča ili pokvarenost u onom obliku kako ga osobito prorok Ezekijel voli, pa smijemo onda na neki način vidjeti i vezu tekstova između sebe. Gdje i kako je ovaj tekst smješten? Cijeli levitski zakonik nas vodi u središte starozavjetnog zbivanja. Mi smo u knjizi izlaska dopratili narod do svete gore. Knjiga levitskoga zakonika je razdoblje u kojem je Bog u dijalogu poziva Mojsija i govorimo. Mi ćemo početak knjige, a osobito kraj knjige imati kao preciznu naznaku. Ovo su riječi koje Bog na gori Sinaju, gdje se sklapa savez, govori Mojsiju, da bi ih Mojsije prenio narodu. E, u tom kontekstu, u tome u središtu petog knjižja, Levitski zakonik, nalazi se i zakon o svetosti. Dakle, mi smo doista u pravom smislu na vrhuncu Došli su do Sinaja, Mojsije je s Bogom na vrhuncu gore, narod je dolje i cijela knjiga se zadržava na tim Božijim riječima koje Bog izgovara, daje Mojsiju da bih Mojsije prenio narodu. Koje su granice teksta? Pa u svakom čitanju uvijek gledamo odakle, dokle tekst seže. Ovdje je to relativno jednostavno, imamo predstavom dva poglavlja. Prije toga poglavlje nam govori već o sličnim temama, čuvati se, čuvati vlastitu čistoću, poštivati intimu unutar obitelji, to je nešto što je upućeno svemu narodu, onda dolaze ova dva poglavlja koja su zakon o svetosti, a nakon toga iduće poglavlje upućeno je Aronovim sinovima svećenicima, pa je onda taj rez, da tako kažem, vrlo jasan, a ova dva poglavlja su nekako povezana sa prethodnim, što nam je isto tako drago jer svega par poglavlja prije, 16. poglavlje, jest opis dana pomirenja koji je nekako pa do danas vrhunski blagdan, dakle pomirenje između Božjega naroda i Boga. Narod se pomiruje s Bogom. Na tom tragu smijemo čitati i zakon o svetosti. A koji su dijelovi teksta? Mi ćemo u ova dva poglavlja susresti se sa nizom propisa koji govore i o vrlo praktičnim životnim iskustvima. Cijeli niz propisa koji onda u drugom dijelu, u 20. poglavlju, kreću vrlo ozbiljno, uvodi se važna tema, to jest upozorava se što je to sve što vodi izravno u smrt. Na neki način su ta dva poglavlja ipak malo drugačija. Dakle, prvo poglavlje je recimo uvod, a drugo poglavlje se osobito bavi problemom što je ono što izravno vodi u smrt. Tako da riječ je o cijelom nizu praktičnih propisa koji se nešto malo tiču odnosa prema Bogu, najviše odnosa među ljudima, nešto malo ih je koji su pozitivno formulirani, a velika većina je su zabrane za koje na kraju saznajemo zašto su formulirane zabrane. Zato što Bog želi da njegov narod se vlada po njegovim odredbama, a ne po onome što su pogani prije njih činili, pa ih je doslovce zemlja zbog toga ispljunula, tako biblijski opis, i zato je većina toga formulirana sa ne kao zabrana, a mi onda iz toga vidimo evo, na što se je sve moglo nailaziti u jednom doista poganskom i bezbožnom načinu življenja. Što objedinjuje ovaj tekst i drži ga u cjelini? Kad uzmemo zakon o svetosti, onda nekako ćemo se odmah sjetiti i deset zapovjedi, ponajviše jer sadržaj zakona svetosti razrađuje deset zapovjedi. Znamo da se obično kaže tri zapovjedi su usmjerene prema Bogu, a sedam govori o našem međusobnom odnosu. Ali nama puno važnije što ćemo mi u ovome tekstu, kao obrazloženje i poziva na svetost i mnogih pojedinačnih zapovjedi imati Božje upozorenje na njegovu vlastitu svetost, Božje u želju da on bude temelj života cijeloga naroda i to će biti u 19. poglavlju, mislim da je čak 16 puta se ponavlja ja sam gospodin. Dakle, u središtu stoji sam gospodin, sam Bog, onda još k tome je u idućem poglavlju četiri to znači mi imamo u ovome tekstu dva deset puta to ponovljeno. Dakle, Bog samoga sebe stavlja kao temelj i uzor, to je ono što nas vraća na deset zapovjedi. Bog stoji na početku, e onda zbog toga što sam ja gospodin, onda slijedi sve ostalo. Dakle, on je utemeljenje svih zapovjedi. Osim toga više puta ćemo imati ja sam gospodin vaš Bog, pri čemu neka nam to vaš Bog baš bude naglašeno, dakle ta međusobna pripadnost koja je sadržaj saveza i koja zapravo utemeljuje zašto bi trebali se čuvati lažnih bogova, zašto se ne oslaniti na druge, zbog toga što pripadaju, što ih je Bog izabrao za sebe. Evo, smijemo reći da upravo to isticanje Božje prisutnosti na izvanredan način vrlo često objedinjuje cijeli tekst. Kome su upućeni ovi propise? Zakon o svetosti se ističe i zato što ćemo mi, osim onoga što redovito slušamo kao pripovjedni uvod Bog govori Mojsiju, i onda Božje riječi Mojsije ti reci narodu, ovdje ćemo imati istaknut naziv koji upozorava da nije riječ samo o narodu, nego o zajednici koju Bog okuplja, izraz je to koji se vraća na pashalnu noć, gdje se narod više ne promatra samo kao običan narod, nego kao zajednica na okupu. Izraz je to koji se onda u grčkoj Bibliji pretvara u sinagogu, evo opet ljudi koji su tu na okupu u Božje ime, u hebrejskom izvorniku to je riječ koja ima veze sa svjedočenjem. Dakle, oni su tu kao svjedoci onoga što je Bog za njih učinio, pa nas nekako vodi k tome da shvatimo, aha, pred nama je u istinu Boži narod koji sluša svoga gospodina, isto onako kako u Novom Zavetu govorimo o crkvi. Dakle, sam taj naziv izdvaja ova dva poglavlja iz onoga što inače imamo u Levitskom zakoniku. Koji je osnovni ponovljeni Boži zahtjev u zakonu svetosti? Ono što i očekujemo, sve će pojedinačne zapovjedi, zapravo mislim četiri puta, biti vraćene na ono što je osnovica. Boži poziv, čuvajte moje odredbe, moje statute, dakle za razliku od drugih običaja, drugih propisa. Bog poziva na ono što mi u Novom Zavetu jako dobro razumijemo, jer gospodin Isus postavlja kao uvjet ili kao dokaz ljube prema njemu, čuvajte moje zapovjedi, tako ste moji prijatelji. Na isti način se to ovdje radi, gdje ćemo imati evo, čak četiri puta čuvajte moje odredbe, onda će uz to biti pridodano i moje prosudbe ili moje Odluke ili moja prava, dakle, dva su osnovna izraza koja su nama važna zbog toga što u tom pozivu da čuvamo ono što je Bog odredio, pojavljuju se dvije riječi koje će biti zaštitni znak završne knjige u peto knjiži ponovljenog zakona i one služe tamo, te dvije riječi, odredbe i odluke, nazovimo to tako, bit će i literarno konstrukcija koja drži cijelu knjigu na okupu. Ovdje se radi o tome da se evo četiri puta vraća na to da sam gospodin poziva čuvajte i onda ako se ne varam da prvi put je samo čuvajte, pa evo kao čuvanje, ali onda se iduća tri puta dodaje ono što i razumijem odmah i izvršavajte. Evo to bi bilo zapravo osnovica da Bog želi da se njegova pravila, ovdje navedena, čuvaju. Možemo li prepoznati dinamiku u ovom tekstu? Na koji je cilj usmjeren? Upravo ovo što smo sada rekli, da se čak četiri puta vraćamo na taj Boži poziv, evo čuvajte i vršite ono što vam ja dajem kao svoju pouku za život, vodi nas onda do toga da u drugom poglavlju, pred kraj, imamo vrlo jasno naznačeno zašto to treba tako činiti zato da možete mirno živjeti u zemlji u koju vas ja vodim i vraća se na izvornu sliku već kod poziva Mojsijeva, a to je zemlja kojom teče med i mlijeko. I sasvim konkretno, za razliku od poganskog naroda opisanog u prethodnom poglavlju kojega je taj narod je bio ispljunut, zemlja ga ispljunula, vi obdržavajte moje zapovjedi zato da vas zemlja ne ispljune. Dakle, Cilj je smiren, sređen život u toj zemlji i izričito se kaže, dakle gospodin ništo kaže, nemojte slijediti poganske običaje, onih koje sam ja protjerao, dakle to je Božije dijelo to protjerivanje, jer oni su činili te stvari kojom sada ja zabranjujem, nego činite ono što ja nalažem. Koje razdoblje Božjega naroda ovdje obuhvaćeno? U zakonu o svetosti imamo izričit primjer evo, prinošenja žrtve tako da onaj koji prinosi žrtvu dođe pred šator sastanka. Dakle, očito se radi o takozvanom aktualnom vremenu. Dakle, oni su na putu kroz pustinju, oni su na gori sina i oni su na putu do obećane zemlje. To je očito u pozadini tog zakona. Ali, što je često u Bibliji slučaj, taj zakon nije samo zadržao se na tom vremenu nego imamo izravno navedena pravila kako će biti u onoj zemlji u koju dolazite maloprije sam rekao to je i svrha da mirno živite u toj zemlji tako će recimo biti čuvanje zemlje od nečistoće nemojte vi činiti blud da zemlja ne bi bila obeščašena bludom ili sasvim konkretno pravilo vrlo zgodno dakle gdje se očituje produženo vrijeme, smiren, sređen život, ono što Bog planira. Kad dođete, posadite voćke, neka tri godine za vas budu kao neobrezane, nemojte jesti s njih. Četvrte godine, također, nemojte jesti, nego plodove dajte za žrtveni prinos Bogu. Tek u petoj godini jedite plodove. Dakle, nama je to zanimljivo, zato što nas pomalo vraća na sliku s početka, gdje u gospodnjem vrtu ima drveća, sve idite slobodno, ali jedno nemojte jesti. Tako i ovdje postoji određena zadrška, zabrana, a s druge strane nam govori o tome da se planira ne samo nešto ad hoc, nego jedan život koji traje. Po čemu se ističe žrtveni prinos koji se spominje? Rekoh već, to je ono upozorenje na život dok su lutali kroz pustinju, ali je nama predragocina ta žrtva jer upozorava na to da za onaj grijeh koji čovjek počini može evo prinijeti žrtvu koja je po svojom karakteru onda žrtva pomirnica. To je u Levitskom zakoniku jedna, evo meni, od najmilijih tema i mislim jedna od najvažnijih, opisano je u četvrtom i petom poglavlju kako se prinosi žrtva pomirnica, a zašto je to u Bibliji to najvažnije? Pa zato što je to starozavjetna osnovica za ono što će Isus učiniti, Isus postaje žrtva pomirnica. To je posebno vrijedno pri čemu se ističe obično dvije stvari. Jedno je svećenik izvršava obred pomirenja. Tako je to u propisu, tako je to ovdje u ovom primjeru u Zakonu o svetosti, onda to se zbiva pred gospodinom, to je ključ, pred gospodinom u hebrejskom, pred licem Božim, pred licem njegovim, i onda se na biblijski način formulira, bit će mu oprošteno. Samim tim pasivnim izričajem se upozorava to nije ljudsko, nego to je ono što Bog daje. Tako da mi u, obično u Novom Zavjetu, u Evanđeljima, govorimo o takozvanom teološkom pasivu, kad Isus govori o onome, ili kad se govori o onome što Otac Nebeski čini. To vrijedi već i ovdje. Dakle, bit će mu oprošteno. Nije svećenik dao oproštenje, nije to čovjek sam svojom žrtvom evo, proizveo nekakvom magijom, nego to je Boži dar. Evo, zato je posebno vrijedna ta žrtva, jer nas vraća na je propis o žrtvi pomjerni. Koje zapovedi stoje na početku zakona svetosti? Zakon o svetosti u 19. i 20. poglavlju, koji započinje kao i mnoga poglavlja, tako da nas upozorava Bog govori Mojsiju, riječi koje moj treba prenijeti narodu, na prvom mjestu zanimljivo stavlja četvrtu zapovijed, to jest izražavanje poštovanja, poštivati svoga tatu, svoju mamu, dakle poštuj oca i majku. I onda usto odmah Poštuj dan gospodnji, poštuj moje subote, poštuj moje dane počinka. To nam je vrlo važno. Prvo na prvom mjestu stoji odnos prema bližnjemu. Dakle, to je stavljeno, a onda odmah uz to se ističe dan gospodnji što u Bibliji može biti vrlo vrlo znakovito, jer mi znamo iz povijesti božega naroda da će dan gospodnji kao institucija postati važan osobito u vremenu progonstva. Kad više nema hramske zgrade kada je porušena, onda je taj dan gospodnji u središtu. Malo prije sam istaknuo, Mojsije govori zajednici, dakle to više nije samo narod, to je zajednica, to je sinagoga. E kad čujemo te dvije riječi, subota, dan Boži, dan počinka, i sinagoga, onda vidimo da ovaj zakon svetosti obuhvaća smjera već i na ono ključno razdoblje za koje se obično uzima da je i stvaranje starozavjetne religije, a to je razdoblje progonstva u Babilonu. Evo, tako da početak je evo, pogled na četvrtu zapovjed i odmah uz to obdržavanje dana gospodnjega. Je li istina da ovaj zakon posebno čuva obitelj? upravo rekao smo, dakle na početku, kao prva zapovjed je poštivanje oca i majke, onda će se izrijekom braniti nešto što je danas zapravo jako rašireno, govori se o tome, bio je i onaj jako poznati film Zvuk slobode, koji želi upozoriti na to da ima jako puno prostitucije prisilne gdje se djeca prostituira, dakle djecu se uzima za takve svrhe. E ovdje se baš o tome govori. Ne dopusti tako nešto, nemoj dopuštati da tvoje dijete ode u prostituciju. Ovdje se možda misli i na onu, evo, takozvanu sakralnu prostituciju, dakle, u to Bože, u smislu štovanja i lažnih bogova. Drugo, ako je to već u prvom dijelu, dakle, u 19. poglavlju, 20. poglavlje započinje sa velikim problemom žrtovanje djece, lažnim bogovima. I to se onda tamo izrijekom kao problem navodi, to je takozvano žrtovanje moleku ili žrtovanje molohu i to treba iskorijeniti. Nije to nešto što je daleko od nas. Znamo da je taj problem danas gdje mi iz nekakvih svojih kvazi vrednota mislimo da je dobro ubiti dijete u majčinoj utrobi. To opravdavamo. Dakle, nije to tako neaktualno što stoji ovdje. A onda ćemo imati u tom istom 20. poglavlju cijeli niz upozorenja na poštivanje intime i međusobnih odnosa unutar obitelji i unutar rodbine, tako da ćemo imati izraze koje ponekad treba vrlo precizno prevoditi, ali koje je ujna, koje je strina, teta, šogor, dakle tako dalje. Dakle, svi mogući obiteljski odnosi su istaknuti, navedeni ovdje ponajviše u smislu čuvanja, zabrane, poštivanja intime druge osobe. Zašto se tako obilno nabrajaju tegobe i devijacije na području spolnosti? Ovaj tekst nastavlja ono što je u prethodnom poglavlju bilo navedeno, gdje se je više govorilo o stidljivosti i čuvanje od golotinje, dakle poštuj i timu tuđega tijela. Ovdje se izravno govori o doista cijelom nizu neurednih spolnih odnosa. Mi to ponajprije na temelju teksta shvaćamo, Bože sačuvaj, dakle to je sve moglo biti u nekakvom poganskom svijetu. Onda, recimo to tako u drugom sloju, odmah razumijemo i iz psihologije, a i iz iskustva, da naša spolna žudnja, spolni nagon, doista, ako nema vodstva, ako nema odluke, ako nema plemenitog čuvanja, je sposoban za svakakva divljaštva. E onda u trećem sloju, otkrivamo ono što također i psihologija i iskustvo potvrđuje, naša spolnost je jako povezana sa našim odnosom prema Bogu. To, jest, to je nešto što je toliko unutarnje, toliko nas dira, da spolna neurednost je vrlo brzo se preslikava na naš odnos prema Bogu, doživljamo to kao nevjernost prema Bogu, odnosno njegovan, uredan, svet, život u spolnosti je odmah nas veže uz ono predanje koje nas veže uz gospodina. To iskustvo psihološko, naše ljudsko, je u Svetom pismu jako prisutno. I to je jedan razlog, ja mislim, zašto se toliko inzistira na tome, jer bludničiti, činiti spolni nemoral u Svetom pismu je automatski ne samo govor o međuljudskim odnosima, nego upućuje na odnos prema Bogu. Tako ćemo recimo ovdje susresti isti izraz štovati lažne bogove znači bludničiti s lažnim bogovima ili slijediti vračare znači bludničiti sa vračarima. Dakle, nešto što je vrlo duboko i može biti jako rašireno, a ovdje se radi o čuvanju od svega toga. U najpoznatijoj zapovid je bližnji. Kako se sve govori o bližnjemu u zakonu svetosti? Istina je da mi ovdje imamo tu čuvenu zapovijed, koja je samo jedan način kako se uopće upotrebljava ta riječ. O kome govorimo? Govorimo ponajprije, sasvim konkretno, o bratu. Nemoj mrziti, nemoj u svome srcu mrziti brata, to je jedan način. Onda je ovaj način koji je nama najpoznatiji, bližnji, susrećemo ga tri puta. Nemoj ga potlačivati, iskorištavati, ako radi za tebe, plati mu i to na vrijeme mu daj plaću. To bi bilo prvo, drugo je ovo, ljubi ga kao samoga sebe i onda sasvim konkretno, formulacija je nemoj ustajati na krv svoga bližnjega. Dakle, čuvaj njegov život, po svoj prilici je to misao. Onda imamo još treći način koji je tipičan za levitski zakonik. Dakle, inače se u Bibliji rijetko pojavljuje, a ovdje čak 11 puta možemo to prevesti riječju drug koji je nažalost kod nas evo ideološki malo opterećena ali ona vrlo hrvatska i vrlo razumljiva nemoj varati svoga druga ne podvaljuj mu ne laži ne kradi to je jedan slučaj gdje se govori onda na sudu to je tvoj drug to je čovjek s kojim si u društvu pravedno mu sudi i napokon kad ga vidiš da nešto krivo radi onda ga upozori opomeni ga prekoriga. dakle na tri mjesta se govori o tome, to znači da možemo reći da ukupno se u devetnaestom poglavlju, što može biti da je i namjerno, sedam puta spominje sa te tri riječi odnos prema bližnjem Koji propisi vrede s obzirom na siromašne? Zakon o svetosti u mnogome ponavlja ono što znamo iz deset zapovedi, ali posebno ističe kako treba kada obavljaš žetvu onda nemoj doći skroz do kraja, ako je nešto ostalo, nemoj drugi puta prolaziti, nek to ostane za siromaha i za stranca. Ako imaš berbu u vinogradu nemoj dva puta prolaziti, ono što je ostalo neko ostane za siromaha i stranca. To sam tako opisao ponajviše zato što mi u Hrvatskoj tradiciji upotrebljavamo dvije riječi koje su današnjem mladom čovjeku potpuno razumljivo. Dakle, prva stvar je nemoj pabirčiti. Ako si ovaj žetvu učinio, ako je nešto oslo, neka oslo, nemoj pabirčiti. Ako si obavio berbu, ne paljetkuj svoga vjera Dakle, nažalost, u modernom jeziku ne razumiju riječi, ali je misao vrlo jasna. I drugo, vrlo zanimljivo, ako si na sudu i vidiš siromaha, nemoj sad popuštati, nemoj sad njega uzdizati samo zato što je siromašan. Dakle, to ne smije biti razlog da se krši pravda. Evo, to bi bile dvije osnovne stvari koje su nekako dodatak onome što znamo iz deset zapovijedi A kakvi propisi vrede za strance? Rekoh već, i za siromaha i za stranca. Kod žetve, odnosno kod berbe, ostavi ono što je ostalo. Slično kao kod bližnjega, nama vrlo važno, nemoj ugnjetavati stranca. Dakle, druga je riječ, ali ista stvar, nemoj ga tlačiti. E, onda ovo što smo rekli kao vrhunac ljubi ne samo bližnjega, nego ljubi i stranca kao sebe samoga uz zahtjev, ako je neki stranac među vama, neka vam bude kao da je domać. Dakle, to je izravno zahtjev iz Levitskog zakonika koji će se osobito onda pojaviti, bit će izražen u knjizi brojeva, u idućoj knjizi. Isti zakon vrijedi i za tebe i za stranca. I napokon onda negativno, ako bi neki stranac žrtvovao lažnom bogu moleku, to jest evo vlastito dijete žrtvo, i on isto tako zaslužuje smrtnu kaznu kao i pripadnik Božjega naroda. Kako se govori o problemu vraćanja, odnosno lažnog prorokovanja? Ovaj tekst koji u središte stavlja ja sam bog vaš, na tom temelju gradi i ovo, nemojte se obraćati onima koji zazivaju, evo, duhove mrtvih koji vraćaju na nekakvim svojim temeljima koji su čarobnjaci. Dakle, to je osnovna pozadina. Zaključak ovog zakona svetosti, gdje sveto stoji u sredini, ali zapravo je završna rečenica je upravo povratak na taj problem. Oni koji su zazivači duhova ili koji su vračevi, idu u smrt, zaslužuju smrt, trebaju biti kamenovani. Dakle, ovaj zakon svetosti na nekoliko mjesta govori izravno o kamenovanju. Možemo pogledati, mislim da se ukupno na četiri mjesta vraćamo na tu temu. Nemojte im se obraćati da se ne očistite. Ja sam vaš gospodin, nemojte na njih računati. Ja sam vaš bog, mene tražite, ne zazivače duhova, ne vraćare. I sasvim konkretno, jel, ako bi netko za njima išao, e tu se spominje ovo, ako bi netko bludio ili bludničio u smislu da njih štuje, da se njima obraća, onda gospodin kaže ja ću svoje lice upraviti protiv takvoga. I onda se uz ta dva osnovna izraza, zazivači duhova i vračevi, Također još dva upotrebljavaju gdje gospodin poziva nemojte, ja mislim da je najbolje prevesti sa nemojte mantrati, dakle eto pokušavati čarobne riječi izgovarati ili nemojte uz to još prorokovati na temelju nekakvog spiritističkog ili čarobnjačkog promatranja oblaka. Ne znam da li treba to shvatiti konkretno kao običaj ili možda rekao bih, život u oblacima, nemojte živjeti u oblacima. Evo, četiri su riječi na koje se vraćamo kad govorimo o tom problemu. Zaključak, pater, što je dakle svetost prema zakonu svetosti? U Levitskom zakoniku u 19. i 20. poglavlju imamo taj poziv, zahtjev, budite sveti. Prvi odgovor na pitanje što je svetost, jest, to je nešto Božije, ne naše. Ja sam svet kaže Gospodin na tom tragu ja vas posvećujem dakle sam Gospodin za sebe kaže ja činim da ste sveti i onda još jedan korak dalje budite sveti ali na kraju poglavlja gdje se to treći put ponavlja meni budite sveti za mene sveti i još kao razjašnjenje malo prije toga ja sam vas odijelio izdvojio ne koristi se ona riječ koju mi obično znamo za izabrani narod, nego se vraćamo na izvještaj o stvaranju gdje Bog odjeljuje vode od voda, dan od noći, tako dalje. Ja vas odjeljujem, dakle to svojevrsno izdvajanje od evo, nečistoća, to je ono što Bog čini. Ja sam vas izdvojio od svih naroda da budete moji. To bi bila svetost. To znači, ne možemo ovdje shvatiti, što inače je biblijska misao, narod samo onako normalno kako ga shvaćamo etnički, kulturno, jezično i tako dalje, nego ovdje se radi o onoj zajednici koju Bog stvara uzimljući je iz naroda, genitiv množine. Ali. To znači, usprkos našem prvom shvaćanju, pa već stari zavjet gleda na onu zajednicu koju mi onda u Novom Zavjetu prepoznajemo kao crkvu Božju koja je doista iz svih naroda. Pater, hvala vam puno što ste bili u jednom kardoneru i podijelili s nama sve ovo. Biće mi jako drago ako je uspjelo koliko toliko baciti svjetlo na ovaj važan tekst, ali uvijek ostaje glavna zadaća uzmimo i čitajmo. Dragi slušatelji, znamo što nam je činiti. Hvala vam što ste bili s nama. Želim vam puno plodova duha. Srdačan pozdrav do sljedećeg susreta.